Pravo zadovoljstvo je gledati Dinamo ove sezone u Ligi prvaka, a činjenica da jedna hrvatska momčad igra na tako visokom ritmu i to sa suparnicima poput Manchester City-a ili sada Šaktara, dokaz je nevjerovatnog rasta u tehničko-taktičkom smislu, dozi kontrolirane agresivnosti, a možemo reći i sjajnim lucidnim potezima koje nismo viđali do sada. Nogomet je igra, a Nenad Bjelica mudro je poslužio plave dečke, pronašao pravi sustav koji funkcionira baš onako kako se on osjeća i uživa u toj igri. Ja obožavam ovaj posao, ja uživam, jako volim ovaj posao i puno se bolje osjećam u ovoj koži trenera nego kad sam bio igrač. Volim odgovornost. Kad ste igrač, onda ovisite o nekom treneru koji vas vodi, ovisite o drugih 10 igrača koji su na terenu. O odlukama trenera, kao trener imate najveću odgovornost i ja to jako volim. Jako se dobro osjećam u ovoj koži. Dinamo sada djeluje kao momčad koja je fizički i psihički u pravom tonusu. Na planu agresivnosti radili su jako puno, a moderan napadački pristup odmah po izgubljenoj lopti daje im toliko samopouzdanja da se eto izgubilo minimalno kod City-a i osvojio bod u gostima nakon dugih 20 godina igranja u Ligi prvaka. Međutim, to treba pokazati na terenu i ne treba nikoga nikada podcjenjivati. Ono što bode i fali je pravi stadion, bilo da se on zvao Dinamov, nacionalni, nenacionalni, gradski, kako god, samo neka se napravi. Pa mislim, to je naša sramota. To je sramota od svih ljudi koji 1% mogu odlučiti napraviti nešto na tome da se sagradi nacionalni stadion i stadion na kojem bi igrala reprezentacija, Dinamo pa i drugi zagrebački klubovi, zašto ne. Ali jednostavno, to je slika, to je naša slika. Ovi stadion na kojima igra naša reprezentacija Dinamo, to je naša slika. Mi se sami sramotimo u svijetu sa tom slikom koju mi šaljemo u svijet. I za kraj treba reći da svi koji dođu do ove faze Lige prvaka su itekako kvalitetni, neki s iskustvom više, zato treba pripaziti na Šahtar u uzvratu, jer će ta utakmica, vjerujemo po prvi puta, otvoriti vrata proljeća u Ligi prvaka. Jedan težak put, ali vjerujem da imamo dovoljno kvalitete za to i da ćemo s druge strane u Hrvatskoj vratiti dvostruku krunu na Maksimir.